koji je otvorio liniju. Znači sad vrtimo sve, kao si ušao unutra, ovdje smo zrtali pas, na primjer liniju je postoji ovoga. Na Hansa ne može porati u gojnu i odavde na mesti. Duške, držiš liniju skroz, Duške, držiš liniju. Znači ovo kad na Danta uđe, ne, kad Janta u...